Za visual scripting ili vizualno programiranje nije potrebno prethodno poznavanje rada u nekim od programskih jezika, već je dovoljno logički razmisliti kako postaviti određene elemente i povezati ih u jednu cjelinu kako bi dobili željeno rješenje. Sa lijeve strane možete vidjeti veliku knjižnicu elemenata te tražilicu pomoću koje možete pronaći bilo koji od traženih objekata ili operatera. U gornjem lijevom kutu nalazi se ikonica mape, u kojoj možete pronaći neke od predefiniranih primjera ili pristupiti vašim prethodno spremljenim favoritima. Bitno je naglasiti da možete koristiti i uzeti bilo koji dio koda koji vam je potreban iz postojećih primjera i prilagoditi ga vašim željama. Preko tipke Run, odnosno Započni, pokrećemo skriptu čije se postavke naknadno otvaraju u paleti sa lijeve strane, kao što je to do sad bilo kod Python Parts-a. Skripta se piše sa lijeva na desno i pojedini elementi, odnosno objekti, se povezuju vezama kojima se spajaju ulazni i izlazni portovi svakog elementa skripte.